15. ožujka dr. Igor Lorencin, adventistički pastor i predavač na Teološkom učilištu u Maruševcu, održat će ciklus predavanja u Zagrebu o zanemarenim životnim vrijednostima u modernom društvu. Gospodin Lorencin, naš je današnji gost. Drago mi je što je s nama jedan mladi teolog, dr. Igor Lorencin, i to pastor Adventističke kršćanske crkve u Zagrebu. Dobro mi došli, doktore. Hvala. Evo ovako, vi ste najavili u Deželiću sljedećih tjedana ciklus predavanja o zanemarenim životnim vrijednostima. Što je zapravo motiv i što hoćete time postići? Konkretno gledajući današnje društvo, dobijamo dojam da nema nekih trajnih vrijednosti. Pitamo se za što živi današnji čovjek u hrvatskom društvu. Potrebno je nabaviti dobar auto, dobar stan, nekako se sve svodi na neki materializam, imati, posjedovati, potrošačko društvo, konzumerizam. Nekako imamo dojam da nedostaje nešto trajno, nešto stabilno, nešto čvrsto na što bi se moderni čovjek mogao osloniti. I što nudi kršćanski teolog naspram tih prizemnih vrijednosti? Koje su to trajne onda vrijednosti? Jako dobro pitanje. Na prvo mjesto želimo govoriti o pouzdanosti, što je pouzdano u današnjem društvu. Nema puno pouzdanih stvari, dakle Isus Krist nudi pouzdani temelj. Što je pouzdani temelj? On se poziva na Božju riječ, na Bibliju, on će konstantno citirati Toru, Stari Zavjet, dakle pouzdanost nalazimo u Božjoj riječi. Zatim sigurnost, materijalna i financijska sigurnost, što je Isus govorio o tome. Isus je puno rekao u evanđeljima o tome, vjerujemo da u evanđeljima možemo naći puno korisnih elementa. Moralnost. To je posebno. Dakle, kako moralnost i etiku primijeniti u praksi kod nas? Što vi nudite, odnosno evanđelje, što nudi? Konkretno, Isus je bazirao svoju etiku i svoj moral na dekalogu i pozivao se na dekalog. Govorio je, na primjer, ne ubi, pozivao se. Međutim, on bi rekao, želimo ići puno dalje od toga. Želimo reći, na primjer, svatko tko se ljuti na brata svojega, taj je već praktično ubio, već je prekršio tu zapovjed. Dakle, Isus ide puno dublje, on radikalizira. Isto tako traži i oprost. Isto tako, oprost je sljedeća vrijednost. Sljedeća vrijednost, na primjer, moliti Oče naš. Isus će reći, oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima našim. On želi da mi opraštamo našim dužnicima. Zašto? Zato što je Bog nama u Isusu u Kristu isto tako oprostio i očekuje od nas spremnost na oprost. Ako nismo spremni na oprost, onda se pitamo gdje je tu kršćanstvo. To je jedna možda najtežih vrijednosti u kršćanstvu. Zahtjev za oprostom. Mislim da je nalog da je tako bi učenicima da opraštaju. Posebno na našim prostorima koji su bili potrešeni ratom, koliko nam je potrebna ta vrijednost, Kristova vrijednost za oprostom, koliko naše društvo vapi. Vi sam tako za vrijednost, rekli ste vjerodostojnost. Vrijednost, jeste, upravo tako, praktično sve ove Kristove vrijednosti želimo na kraju sažeti u toj vrijednosti koja ističe vjernost. Znači, da budemo vjerni svim tim Kristovim vrijednostima, svemu ono što on zastupa, to su praktično osnove kršćanstva koje će naš život podići na jedan bolji nivo i donijeti jednu kvalitetu u naš život. Sada možda još nekoliko kratkih pitanja. Zapravo, tko je Igor Lorencin? Gdje je rođen, odakle nam dolazi i što je njegova djelatnost ili obiteljski čovjek? Izvolite. Konkretno rođen sam u Sisku, mali gradić, tamo sam živio do moje 2. godine života, poslije smo se preselili u Osijek, do 7. godine sam tamo proveo, sam došli u Zagreb. Kompletno moje školovanje, dakle osnovnu i srednju školu pohađao sam ovdje u Zagrebu, onda su došle ratne godine. A gdje ste studirali i završili? Upravo to, evo, ratne godine su došle koje su me nekako nagnale da moju budućnost tražim barem neko vrijeme vani. Studirao sam teologiju u Njemačkoj, na Teologische Hochschule Friedensau, dakle jedna privatna teološka škola blizu Berlina. Tamo sam diplomirao 1999. godine i onda sam odlučio krenuti dalje na postdiplomski studij i doktorirao sam u Americi na Andrews univerzitetu. Paralelno tamo sam radio isto kao pastor u gradu Chicagu
nekoliko godina i evo prije godinu i pol dana vratio sam se natrag u I Zagreb. sada ste pastor u Ja Deželju. sam pastor Kršćanske adventističke crkve na prilazu od Đure Deželića, ulica, tu sam sa službom. Dobro, a reći, predajete i Maruševcu? Jeste, predajem u našoj teološkoj školi u Maruševcu, tamo sam redovni profesor. Koje ste uže područje pratili? Uže područje je Novi Zavjet, zbog toga se i u ovom nizu predavanja želim orijentirati na Isusa Krista, na evanđelja i vidjeti. Recimo, doktor Lorencin, imate li obitelj, ženu, djecu? Do sada još ne. Slobodan. Evo, izazov za mnoge dame. U duhovnom izazovu. Da, u duhovnom izazovu. Recite mi što, vi ste potječete iz obitelji koje već imaju pastora. Jeste, moj otac je isto pastor, dakle, isto pastor Kršćanske adventističke crkve, Miroslav Lorencin, dakle. Od njega ste tu prepostavljeni ljubavu dobili, jel? Jeste, praktično otac je radio kao pastor cijeli život, znači živim sa tim pastorskim zanimanjem, međutim ono što je mene posebno potaknulo u tom smjeru jesu ratne godine. Kada sam vidio kako se vrijednosti urušavaju, kako ljudi ostaju bez imanja u koje su ulagali praktično cijeli svoj život, jednostavno odlučio sam ne želim život provesti ulagajući u nešto materijalno što može nestati preko noći, želim ulagati u trajne vrijednosti. I doktor Igor Lorencin, je li zadovoljan i sretan čovjek, to što radi? Jeste. Velika je prednost biti u mogućnosti unijeti u živote ljude trajne vrijednosti. Kada ljudi osjete da ima nešto bolje. Mnogi ljudi dolaze, kucaju na vrata, zvone na vrata crkve i traže pomoć. I kada vi možete pomoći u duhovnom i materijalnom pogledu, ali prvenstveno duhovno, da oni osjete da postoji nešto trajno, da postoji Bog koji ih voli, Bog koji je tu za njih, Bog koji se brine za njih i koji ima budućnost za njih. To je nešto, nema veće radosti. Hvala vam lijepa, doktore Lorencin, što ste bili gost međureligijske emisije Duhovni izazovi. Bilo mi čast.